Dobro jutro svima. Na temelju konstrukcija oporbe, a nakon što sam utvrdio činjenično stanje iz predočenih dokumenata, utvrdio sam kako zamjenica gradonačelnika Orlanda Tokić, prije nego što je postala zamjenica gradonačelnika, točnije u siječnju 2017. godine, kad nije obnašala nikakvu dužnost u HDZ-u, te u tom trenutku nije bila ni kandidat, potpisala je ugovor o izradi projektne dokumentacije sa tvrtkom Primorje Gradnja, a koji je po zahtjevu investitora tvrtke Primorje Gradnja uključivao čestice zemlje od kojih je jedna čestica u vlasništvu grada Dubrovnika. Nadalje, privatni investitor je podnio zahtjev prema gradu Dubrovniku u kojem je iskazao interes za kupnju zemljišta u vlasništvu grada Dubrovnika, te je kao svakve situacije kao ova upućen da prvo ishoduje lokacijsku dozvolu za cestu sukladno GUP-u, a nakon toga da dio čestice koji eventualno ostane neiskorišten može se prodati investitoru. Obzirom da smo u ovoj gradskoj upravi dignuli visoko ljestvicu moralnosti, odlučio sam sve navedene dokumente uputiti Povjerenstvu za sukob interesa, koji će utvrditi je li zamjenica Tokić u konkretnom slučaju bila u sukobu interesa ili nije. U međuvremenu, do očitanja Povjerenstva, zamjenica Tokić neće imati nikakvih zaduženja u gradu Dubrovniku i bit će izuzeta iz svih dužnosti koje su u njenoj nadležnosti. Nakon pravorijeka Povjerenstva za sukob interesa donijeću daljnje odluke. Evo. Mislim da je vrlo jasno činjenica da se stvari neke konkretno moraju reći, ali ono što moramo također znati da smo svi mi dužnosnici imali život i prije nego što smo postali dužnosnici, kao što je u ovom konkretnom slučaju zamjenica Tokić, prije nego što je postala dužnosnica, prije nego što je postala kandidat, potpisala ugovor sa tvrtkom Primorje Gradnja koji je obvezivao za izradu idejnog rješenja koji sada oporba prikazuje kao nešto suspektno. Još jednom kažem, nije na meni da utvrđujem je li netko kriv ili nije. Postoji Povjerenstvo za sukob interesa, ali ako postoji opravdane sumnje, a sve skupa želimo uistinu i držimo do visoke ljestvice moralnosti, onda je fer i korektno da u ovom trenutku zamjenica ne obnaša svoju dužnost do jasnog pravorijeka Povjerenstva za sukob interesa. A kad Povjerenstvo donese svoj pravorijek, onda možemo dalje govoriti o svim daljnim radnjama. Imate li informaciju kad će to biti na Povjerenstvu, odnosno kad će ta njezna suspenzija trajati? Dakle, ja ću tokom ovog tjedna uputiti sve dokumente koje sam pribavio i kojim raspolažem Povjerenstvu za sukob interesa i onda je na Povjerenstvu da donese pravorijek. Vjerujem da će to biti u kratkom roku. Što to znači za razvoj projekata grada Dubrovnika, s obzirom da je gospođa Tokić to uputila? Dakle, ono što moramo reći, uvijek sam govorio i uvijek isticao da je snaga u timu, a ne u pojedincu. Mi imamo jaki upravni odjel za izgradnju, sigurno da će nam nedostajati impuls zamjenice Tokić, ali vjerujte, znaćemo se snaći, prestrojiti i nastaviti dalje. Bez obzira što ona trenutno neće naša dužnost, zašto ona danas nije isti? Pa evo, mi smo smatrali da u ovom trenutku je najbolje da ja kao odgovorna osoba, obzirom da se ona trenutno povlači iz ove priče, se obratim javnosti i rečem ono što smo odlučili. Hvala. Sa našim prekomenom pitanje. Može. Povukli ste ovu točku sa gradskog vijeća, oporbeni vijećnici rekli da imaju informacije kako su na toj čestici već određeni stanovi prodani. Iz ovog priopćenja Srđevaca oni kažu da što prije rečete javnosti, je li to istina, jer oni imaju neke informacije da je stvari to istina na televiziji. Dakle, ono što morate znati, prije svega, sama prodaja te čestice ili prodaja tog zemljišta u ničemu nije bila sporna. Jedini sporni na kraju su postali akteri, ali da je to bio bilo tko drugi i da ta osoba, odnosno investitor, nije prodavao zemljište, ja bi bio čvrsto za to. Ja sam imao dovoljno ruka u gradsku vijeću da to izglasam. Nisam izglasao, povukao sam je isključivo i jedino iz razloga jer je gospodin Kristić rekao da je investitor već prodao stanove koji se nalaze na zemljištu vlasništvu grada Dubrovnika. Što znači da je on sam prejudicirao da će to kupiti. I neće.
Neće se tako ponašati sa gradskim zemljištem nitko. Nažalost, na kraju su tu i neki aktori drugi bili, zato trebamo tu utvrditi sve odgovornosti i činjenice kad, što, kuda i gdje, argumentirano. To što Srđevci tvrde, dakle oni su po meni odavno bila jedna šuplja priča i šuplja priča će i nastaviti biti jer oni, kao što znate, slabo i zemljopisom vladaju, a kamoli čime drugim. Tako da se ne osvrćem na njih, nikakva se šteta nije dogodila po gradu Dubrovnik. Niti bi se dogodila da se zemljište proda. To je važno za reći. Nikakva šteta. Ali moramo biti moralni i moramo biti moralno odgovorni. Ako smo mi kao stranka pozivali bivšeg gradonačelnika Vlakušića da daje poslove svome vlastitom bratu, onda istovremeno isti aršin, istu ljestvicu postupanja mi moramo imati prema sami sebi i prema narodu. I to je jedini razlog zašto sam ja odlučio ovako kao što sam vam rekao. Jer sve drugo ja osobno ne mogu braniti, ne mogu preći preko toga. Ali istovremeno nisam prijeki sud. Nisam prijeki sud. Vjerujem da bi Srđevci bili. Možda im je to negdje u onim, u dubini duše, da ne rečem u nečemu drugom. Ali postoji povjerenstvo za sukob interesa. Nema boljeg mjesta. Poslaćemo dokumente i rećemo, gospodo draga, to i to je. Stavljaju se optužbe takve i takve. Je li ovdje sukob interesa ili nije? I ako oni kažu da je sukob interesa, sorry, ali ako kažu da nije, onda žena nije u problemu. Jer ovo sve skupa se nastalo i dogodilo prije nego što je postala zamjenica gradonačelnika. Međutim, preuzimajući dužnost zamjenice gradonačelnika, preuzimaš odgovornost, preuzimaš obveze i preuzimaš teret. Teret je nekad težak i zato treba svaki korak znati izmjeriti vrlo, vrlo oprezno. Ako sutra bi na povjerenstvu da je to slučaj, vidite li se što je iduće na vama, koji je vaše iduće? A to je jasno, mislim da ne treba reći što je na me. Pa evo, možete. Pa onda ćemo naravno pozvati zamjenicu na povlačenje i to je jedino realno i moralno u tom trenutku. Ko je uopće investitor? Investitor je tvrtka Primorje Gradnja. Znam da su se spominjala tu raznorazna imena nekih ljudi koji uopće nisu upisani u registru tvrtke Primorje Gradnja. Moram napomenuti da mi imamo na ovakvih sličnih zahtjeva, na desetke, i da je gradsko vijeće ovakvim sličnim zahtjevima na desetke ih već usvojilo. Ne u mandatu ovog gradskog vijeća, nego u mandatu prethodnih najmanje 3 do 4 gradska vijeća. Vijećnici se sad prave da oni nisu kao ništa znali. Čekajte, oprostite. Ako vi dobijete materijale vezano za ukidanje status puta, ako dobijete materijale, ako dobijete točku, ako dobijete česticu, pa kako vi kao vijećnik grada Dubrovnika, koji izabrao vas je narod i zato dobivate naknadu, ne čitate materijale? I onda kaže, netko nas je preveslao. Ma ko vas je preveslao? Ste digli ruku za to? Kako dižeš za ruku za nešto što ne znaš što je? Pa to je nečuveno. Dakle, Srđevci se ponovno ponašaju onako kao što su to naučili. Malom soljenkom idu okolo i svima nama sole pamet. Ali konstantno zaboravljaju s vremena na vrijeme sebe posoliti. Jer kad bi sebe posolili, sigurno bi stvari bile puno, puno bolje. Pa je li za nepoznavanje činjenica na neki način optužujete svoje gradske vijećnike i predsjednika gradskog vijeća, sad da je to bilo opće iznenađenje? Pa nije bilo opće iznenađenje. Dakle, radilo se o... Ne mogu moji gradski vijećnici ići baviti istražnim procesima i utvrđivati je li investitor Primorje Gradnja prodavao stanove ili nije prodavao stanove na zemljištu, vlasništvu grada Dubrovnika. Kako će oni to znati? Ja ne znam kako je to gospodin Kristić došao do takvih informacija i ja se naravno nadam da je on čvrsto stoji iza onoga što je izrečeno, javno izrečeno. I znate, ako to nije tako, ako je on iznio neistinu, a zato postoji također jedna druga vrsta odgovornosti. Moji vijećnici i ja osobno nisam imao tih spoznaja. Da se ja imao tih spoznaja, vjerujte mi da nikad ta točka ne bi na gradsko vijeće došla. Jer neću raditi u korist svoje vlastite štete, pa nisam valjda toliko lupo. Još jedno pitanje, jedno od tebe vaših neistomišljenika je da ste vi čisti u ovom slučaju, ali da vas je netko iz gradske uprave obmanuo, odnosno vam dao neke krive informacije. Ma to je. Vi u svakom trenutku imate sve potrebne informacije i može li se bilo kakva odluka u gradu Dubrovniku donijeti bez vaših informacija? Ma to su jeftini spinovi. Dakle, ja
na jednaki način, ovo smatram i svojom odgovornošću. Ne mogu ja sad reći, svi su bili krivi, a i sve u redu, dakle sve ćemo ovaj... Dakle, ja smatram svojom odgovornošću nešto što se dogodilo, a to je pitanje prodaja zemljišta, odnosno prodaja stanova na zemljištu, vlasništvu grada Dubrovnika, bez da se prethodno dobila suglasnost. I to jedino može biti moja odgovornost zašto ja to nisam znao. Ali ja to ne mogu znati. Jer ne mogu ja ići u Primorje gradnju i utvrđivati činjenice u Primorje gradnji jeste li vi prodali stan ovdje ili ste ga možda prodali ovdje na ovoj parceli koja je u vlasništvu grada Dubrovnika. Ja to ne mogu znati. Ono što vi znate, da grad Dubrovnik je sustav jedan koji ima načela odgovornosti, osobe po hijerarhiji kako su odgovorne i na vrhu piramide sam ja. I ponavljam, u nijednom trenutku točku sa gradskog vijeća nisam ja povukao zbog toga što sam smatrao da je to nešto suspektno, da je to nešto loše za grad, da će se bilo čime grad oštetiti. Nema se grad tu s čime oštetiti. Grad je tu eventualno mogao uprihoditi zbog jedne male čestice koja je nama potpuno nebitna. Te priče i teze, zamislite vi teze, kaže tu će se parkirati ljudi koji budu išli u dom umirovljenika. Što vi mislite da ćemo mi napraviti dom umirovljenika na 12.000 kvadrata bez parkinga? Pa dajte, molim vas. Dakle, takve gluposti još nisam čuo i takve neozbiljnosti. Ali, evo, na vijećnicima je naravno da mogu izreći sve što misle. Ponavljam, jedini razlog povlačenja točke je isključivo bio onaj da je postojala opravdana sumnja koju je izrekao gospodin Kristić, da je netko trgovao nekretninom, a bez da je prethodno kupio, a nekretnina u vlasništvu grada Dubrovnika. To je po meni nedopustivo. A ovo sve drugo su posljedice cjelokupne priče koja je iza toga izašla na vidjelo. Ne žalim što sam povukao točku, jer ja se povukao, rekao sam iz kojeg razloga. A ko zna što bi danas bilo i što bi oni danas smišljali, što bi im bilo na pamet, izmišljali bi aferu gdje afere nema, vjerovatno bi krenuli u podizanje kaznene prijave za nešto što nema apsolutno nikakve kaznene odgovornosti s moje strane. Tako da, mislim, nema ja problema s tim da se mi razumijemo. Ali mislim da mi jasnu poruku moramo poslati u gradu Dubrovniku investitorima, građevinarima i svima ostalima koji imaju posla s gradom. Da ne mogu i neće prejudicirati neke stvari. Nek se stvari dogode, dakle nikakvih problema ne bi bilo. Da je gospodin Konjuh, odnosno tvrtka Primorje gradnja, sad sam izrekao vlasnika koji nije vlasnik jer se ne vodi u registru, da je tvrtka Primorje gradnja kojim slučajem kupila zemljište od grada, pa to isto zemljište onda krenula prodavati tamo stanove. Tu bilo sve u redu. Ne možete vi prodavati prije što ste kupili, a da prethodno s nekim niste to dogovorili. A nemate s kime dogovoriti osim s gradskim vijećem. To je jedino mjesto gdje se donosi pravilnik. Ne može ga donijeti ni ja, nemam te ovlasti raspolaganja nekretnine. Ne, ovo ništa ne usporava. Čuo sam te teze da je netko rekao da će nam nedostajati novaca za kupnju Pobrežja. Neće nedostajati, mi smo Pobrežje već kupili. U proračunu smo osigurali sredstva. Cesta, most doktora Franja Tuđmana Pobrežje će se uskoro početi graditi. Evo danas je bilo još jedno ročište vezano za izvlaštenje Uredu državne uprave, tako da tu situacija ide prilično dobro. Da. Nema to nikakve veze jedno s drugim. Sigurno bi ti novci i taj iznos od 2 milijuna kuna dobro došao gradu Dubrovniku za brojne investicije, ali hvala Bogu, preživit ćemo mi i bez toga. Svakako još jedna stvar koju želim jasno reći. Neće biti prodaja ovog zemljišta. Nisam povukao točku da bi opet stavio na gradsko vijeće. Dakle, ovdje je stavljena točka na i. Ta točka, dok sam ja gradonačelnik i dok je ovo gradsko vijeće u ovom sazivu, više neće biti na dnevnom redu. Hvala lijepo.